Radi zaštite dostojanstva Domovinskog rata treba otići do kraja. Otkriti sve kriminalce među liječnicima i administracijom Zavoda za mirovinsko osiguranje, smatra predsjednik udruge dobrovoljaca Domovinskog rata Tom Kačinari. Dokle ćemo živjeti s glavom u pijesku? Ne možemo svi glumiti nojeve. Ako je neko zna za nekoga da je nešto ostvario kaznenim djelom, neka se izvoli prijaviti. Ministrica branitelja Jadranka Kosor čeka popis korumpiranih liječnika i djelatnika mirovinskog osiguranja iz USKOK-ove akcije. Svaki dokument koji su potpisali otvorit će put daljnjoj reviziji. Naime, oni su se javljali i prije u nekim povjerenstvima. Prema tome, znači, do kud će to ići, to ćemo vidjeti. Ministrica ističe da je dosad imala slučajeve pritužbi na korupciju i sve ih je prosljeđivala USKOK-u. Nekoliko desetaka. 30-ak, 40? Ha, i više. Uhićenja u Osijeku i Splitu samo su kap u moru korupcije cijeloga sustava koji odlučuje o sudbini hrvatskih branitelja, tvrdi bivši ministar Pančić. Samo vrh ledenoga brijega, zloupotreba i nepravilnosti u ovome segmentu. A što se krije ispod? Pandorina kutija. Ali ovi ljudi i dalje rade. Neki su promijenjeni, neki su ostali. Smjenjivao sam liječnike u povjerenstvima koji ne rade svoj posao. Donio pravilnike kojih su se morali držati, kaže Pančić. A Jadranka Kosor dodaje, država je zbog Pančića izgubila 35 milijuna kuna, jer Pančića je tužilo 5000 branitelja. Samo hrvatski branitelj sa statusom ratnog vojnog invalida smije podnijeti zahtjev za vojnu invalidsku mirovinu. Ukidanjem ove odredbe stvoreno je plodno tlo za korupciju, smatra Pančić. Broj hrvatskih branitelja popeo se na 500 000, a u protekle 4 godine broj vojnih invalida se udvostručio. Dok u Hrvatskoj ima lažnih invalida Domovinskog rata, ima i bolesnih branitelja koji se još uvijek srame dijagnoze PTSP-a. Ne daj Bože vidi ga da ide u ludnicu i to je gle ovaj lud ili tako dalje. A imamo branitelja koji imaju psihičkih problema i nažalost još uvijek nije to na razini onako kako treba biti da se ljudi liječe. Za početak treba pričekati rezultate USKOK-a i dijagnozom razbiti cijelu organiziranu kriminalnu skupinu.